Dobar dan, zovem se Žana Milat i dolazim iz osnovne škole Vjekoslava Paraća, voditeljica sam učeničke zadruge Brnistra. U našoj zadruzi djeluju 4 sekcije. To su maslinarska sekcija, ekogrupa, kreativna radionica i likovna radionica. Teme za svoje radove pronalazimo iz bogate antičke salone koja se nalazi blizu naše škole i ujedno najčešće koristimo različite vrste recikliranih materijala. Obzirom da se bliže božićni blagdani i novogodišnji također, pripremila sam božićnu radionicu izrade gnoma. Za one koji ne znaju tko su bili gnomovi, evo ih. Gnomovi su bili mitska bića koja su naseljavala gore, planine, šume i odnedavno su postali glavni znak božićnih blagdana. Što ćemo koristiti? Čarapa, već korištena naravno. Krenit ćemo sa izradom tijela gnoma. Otkinut ćemo gornji dio čarape, možemo i malo više koji nam ne treba. Da bi nam tijelo stajalo uspravno, koristit ćemo se rižom. Možete koristiti i neki drugi materijal za punjenje, ali je riža jako dobra. Kao prvo skuplja vlagu, a kao drugo tijelo će nam biti čvrsto, a ujedno i mekano, tako da ga možemo držati u uspravnom položaju. Dodat ćemo još malo riže. Evo, bit će dosta. Ovaj gornji dio ćemo vezati. Otkinut ćemo ovaj višak. Možemo čak i ovaj dio otkinuti, mada nam se to kasnije neće ni vidjeti. Evo ga, dobili smo tijelo. Od drugog, odnosno od para čarape, koristit ćemo također za izradu ruku i nogu. Evo ga. Ruke ćemo malo skratiti da nam budu malo kraće i napravit ćemo, evo nam 2 ruke, a od ovoga ćemo pripremiti 2 noge. Na koji način? Možete sašiti, a možete zalijepiti i ljepilom. Samo pazite da se ne opečete. Evo nam jedna noga. Evo nam druga noga. Na isti način ćemo napraviti i ruke. Malo nam se zavrće zbog čarape, ali nekako se pomozite. Evo nam jedna ruka, pa ćemo to ponoviti i za drugu ruku. Znači napravili smo rukice. Sad nam je potreban crveni filc za izradu čizmica. Možete odmah napraviti obje čizmice zajedno. Ako ne znate odjednom, možete ih i prethodno nacrtati pa onda izrezati. Evo ga, dobili smo 2 čizmice. Evo ih. Evo čizmica. I te ćemo čizmice zalijepiti za nogice. Samo ćemo ih malo zaobliti. I ovu ćemo također malo skratiti. Evo nam druga. Znači gotove su nam noge.
Za ruke ćemo također od crvenog filca napraviti 2 šake koje ćemo zalijepiti za ruke. Evo nam jedno i evo nam druga. Možemo ih odmah zalijepiti na tijelo, pa ćemo zalijepiti, naravno to možete i zašiti. Ovako je puno brže, ali ako imate vremena, možete ih znači sašiti. Evo nam jedna nogica i evo nam druga nogica. One će se malo bolje zalijepiti na ovakav način, a mi ćemo također zalijepiti i ruke. Jedna ruka. I evo nam druga ruka. Sada prelazimo na bradu. Uzet ćemo vunu koja je također već bila korištena. Evo na ovakav način namotat ćemo vunu oko ruke. Dobro. Središnji dio, kada skinemo, ćemo sa jednim dijelom vune zavezati. Zatim ćemo središnje dijelove prorezati. I dobili smo bradu koju ćemo malo formirati pomoću nožica. Nekako da ide u špic. Brada nam je gotova. Ali prije nego što zalijepimo bradu, moramo napraviti nosić. Za nosić ćemo također koristiti reciklirano, odnosno običnu žensku najlonku. Može biti neki materijal bež boje. U nju ćemo zamotati jednu blazinicu koja će nam poslužiti kao nosić. Evo, možemo koristiti konac s kojim ćemo nosić vezati. Višak ćemo naravno otkinuti jer nam to ne treba. I dobili smo nosić kojeg ćemo također zalijepiti ili sašiti. Zalijepit ćemo nos i zalijepit ćemo bradu, odnosno bradu i brkove zajedno. Tu će nam biti nosić. Nakon što smo to sve napravili, moramo napraviti kapicu. Kako ćemo izmjeriti kapicu? Znači, kapica bi trebala biti obujma oko glave, otprilike do tu. Malo ćemo taj poravnati. I da bi dobili trokutastu kapu, izrezat ćemo je na ovakav način. I također je možemo ili sašiti ili zalijepiti. Treba biti dosta oprezan. Malo ćemo ovaj višak otkinuti i malo ćemo je zaokružiti kako bi je mogli zalijepiti na doma. Zatim ćemo s unutarnje strane staviti također vrućeg lijepila i paziti da uhvatimo i ruke i
Dodat ćemo još jednu božićnu zvijezdicu. Nacrtat ćemo na jedan svjetlucavi materijal božićnu zvijezdu. Ako imate neku drugu vrstu materijala, ako imate perlice, možete se poigrati u drugim bojama. Znači gnom ne mora biti sivi, kapica može biti roza, ko voli nijanse zelene. Evo, dobili smo jednu zvijezdicu. Nije baš ispala pravilno, ali evo malo ćemo je popraviti. I zalijepit ćemo na gnomovu kapicu. Evo ga. Naš gnom je gotov. Ako želite napraviti ženskog gnoma, umjesto brade, naravno, napravit ćemo pletenice. Znači od vune ćemo napraviti pletenice i eto nam božićni gnom. Nadam se da vam je radionica pomogla i da će vaši bližnji i najmiliji dobiti poklon za Božić. Želim vam blagoslovljen Božić i sretnu Novu godinu. Pozdrav!